Dobar dan, dobrodošli na ovu rubriku Ekonomskog fakulteta. Pitajte profesora. Moje ime je Vinko Muštra i pripada me čast i zadovoljstva ili breme odgovornosti da budem prvi koji će pokušati udovoljiti vašoj ekonomskoj znatiželji. Pa krenimo redom. Prvo vaše pitanje. Reperkusije pandemije na nezaposlenost u Republici Hrvatskoj. Prvo pa jako teško, ne samo što to pitanje vjerojatno nadilazi područje mog nekog užeg znanstvenog i stručnog interesa, nego jer i neizvjesnost tog zdravstvenog dijela suzbijanja pandemije i po pitanju trajanja i samo po pitanju pristupa se projicira na nesigurna buduća gospodarska očekivanja. Te u ovom trenutku iznimno nezahvalno procjenjivati cjelokupne negativne posljedice za tržište rada u Republici Hrvatskoj. No, određene tendencije već možemo prepoznati. Primjerice, prema ovom indeksu koje razvija Ekonomski institut u Zagrebu zajedno sa jednom privatnom tvrtkom, a koji pokazuje mjesečna kretanja slobodnih radnih mjesta, se pokazalo što za ožujak 2020. Pokazalo se da je broj oglašenih slobodnih radnih mjesta pao za čak 23,3% u odnosu na ožujak 2019. godine. Taj pad, koliko god izgledao dramatičan, je još niži, odnosno povoljniji, u odnosu na pad koji smo zabilježili prilikom početka zadnje velike krize u Republici Hrvatskoj, to je bilo prije malo više od 10 godina, 2009. godine. Kad govorimo o padu, treba kazati da je on prvenstveno zabilježen kod uslužnih zanimanja, a najviše kod onih koji se tiču turizma. 40% manje oglašenih radnih mjesta je bilo vezano za same hotelijere, a 50% čak manje ostalih turističkih djelatnika u odnosu na ožujak 2019. Inače, najtraženija zanimanja u gospodarskoj strukturi Republike Hrvatske, to su prodavač, kuhar i konobar. Molim da uzmete obzir što to govori o samoj gospodarskoj strukturi Republike Hrvatske. Pala su redom za 27, 30 i 29% u odnosu na ožujak 2019. Dakako, i u ovim dramatičnim trenucima došlo je do porasta za određenim zanimanjima. Prvenstveno za zanimanjima vezanima u sanaciju pandemije, govorimo o zdravstvenom sustavu, i onoga što je bilo vezano za zagrebački potres, znači građevinarstvo. Ali i dalje nedovoljno da se promijeni cjelokupni negativni trend. Slijedom navedenog, razumljivo je zašto je Međunarodni monetarni fond očekuje značajan rast nezaposlenosti i u odnosu na projiciranih 8% koje su projicirali u jesen 2019. Sada očekuju da će ta nezaposlenost rasti neki 30%, odnosno da će u konačnici biti 11,5%. Dakako, sam rasplet situacije će zasigurno ovisiti i odgovornom ponašanju svih, ne samo kreatora ekonomskih inih politika, nego i svakog pojedinca. I evo, nastavljamo sa sljedećim pitanjem. Smatrate li da će situacija s COVID-om utjecati na regionalni razvoj, smanjiti ili pogoršati tu situaciju i koje bi županije trebale biti najpogođenije? Kao što je ključan korak u zdravstvenom dijelu borbe prepoznavanja najranjivijih skupina, tako i ekonomske posljedice krize neće biti ravnomjerno raspoređene. Relevantne procjene ukazuju da bi turizam mogao biti najizraženije, ali i najduže pogođen krizom. I još jednom potvrđujući svu opasnost iznimne ovisnosti o turizmu. Nemojmo zaboraviti da Hrvatska prednjači po udjelu turizma u BDP-u među državama članicama EU. Ako izuzmemo subjekte čiji je rad nužan za život u karanteni, velike razlike nastaju s obzirom na samu mogućnost organiziranja rada kod ostalih poslovnih subjekata. Primjerice, frizer nema istu mogućnost rada kao na primjer IT stručnjak ili kao sveučilišni profesor. Drugim riječima, pokazalo se da prosječno veće mogućnosti rada imaju ljudi sa višom razinom ljudskog kapitala, znači sa većom razinom kompetencija, znanja, vještina, i oni koji nisu vezane za sektore koji su direktno naslonjeni na fizičku interakciju. Posljedično, ljudi koji u značajnom dijelu rade, kao što su trgovina, prijevoz, građevina, smještaj u ugostiteljstvo, imaju male i nikakve mogućnosti organiziranja rada u uvjetima držanja socijalne distance. Dodatno se potencira problem ako su isti dio mikrotvrtki, a koje su iznimno osjetljive na problem likvidnosti. Nemojmo zaboraviti da mikrotvrtke,
a govorimo o tvrtkama koje imaju do 10 zaposlenih, zapošljavaju četvrtinu zaposlenih u poslovnim subjektima Republike Hrvatske. Posebno mjesto u promišljanju treba posvetiti prekarnim radnicima. Molim vas, googlajte, prekarni rad nije rad u pekari. Kad govorimo o prekarnom radu, onda govorimo o radu koji obilježava niska sigurnost dohotka i radnog mjesta, nepovoljni radni uvjeti, minimalan pristup osposobljavanju i ograničen pristup sustavima socijalne sigurnosti. Prekarni rad je zastupljen u Republici Hrvatskoj gotovo 3 puta više od prosjeka Europske unije. Ako se iz prethodno ugroženih skupina dodatno izdvoje oni koji su imali relativno manju mogućnost značajnije generiranja štednje kroz dohotke iz prethodnih razdoblja, uslijed ispodprosječnih plaća ili ako su poduzetnici početnici, onda se također može prepoznati ko je među ranjivima u gospodarskom segmentu života. Dakako, svi ovi predstavnici ranjivih skupina nisu ravnomjerno raspoređeni. I jako je bitno znati gdje su ta lokalna žarišta ekonomske pandemije. Ako se prisjetimo da bi turizam mogao biti najduže pogođen krizom, a da 19 od 20 noćenja u Republici Hrvatskoj se odvija u 7 jadranskih županija, onda se naslučuje dio odgovora. Dakako, prerađivačke industrije s relativno nižim dohodcima, poput tekstilne industrije u sjeverno-zapadnoj Hrvatskoj, ili iznimno niske razine štednje koje imamo prvenstveno u većem dijelu Slavonije, ukazuju na drugi dio akutnog prostornog problema. Na posljedku, ruralni, izolirani prostori sa niskom razinom ljudskog kapitala i niskom razinom radno aktivnog stanovništva zaokružuju tu jako izazovnu poziciju za cijelu Republiku Hrvatsku. Sljedeće pitanje. Koje su vaše ideje za regionalnu politiku vezane za novonastalu situaciju? Razmišljajući o ovom pitanju, smatram da regionalna znanost ima prikladan okvir za traženje odgovora. Naime, prilikom zadnje globalne krize, sjetimo se 2008-2009. kad je nastupila u svijetu, a kod nas trajala čak do 2014. U regionalnoj znanosti se etablirao pojam rezistentnosti, engleski resilience, a koji obuhvaća sposobnost određene regije da se odhrva negativnom šoku, ali da pokaže iznimnu razinu elastičnosti ukoliko se i dogodi pad i nastavi s rastom koristeći sve svoje potencijale. Na tom tragu istraživači su detektirali nekoliko ključnih determinanti, pretpostavki za navedenu visoku rezistentnost regija. Broj 1. Ističu visoku razinu kvalitete institucija, kvalitete upravljanja i jednostavnim rječnikom visoku kvalitetu pravila igre koja će biti jasna, poticajna i za sve ista. Nadalje ističu razinu ljudskog kapitala, visoke razine vještina i kompetencije. Zatim, samu strukturu gospodarstva koja ne bi trebala biti naslonjena na jednu djelatnost, nego bi trebala biti utemeljena na većem broju djelatnosti koje nude međusobnu komplementarnost, nadopunjujući se međusobno. Treće, okrenutost kreiranju, prenošenju i akumuliranju kako znanja, tako i inovacija. Tu regionalna znanost naglašava važnost razlikovanja znanja i inovacija, ali i kreiranja od samog prenošenja i akumulacije. Na posljedku, ono što uvijek valja naglašavati, regionalna znanost upozorava na nepostojanje silver bullet, srebrnog metka ili fast food rješenja koji će biti primjenjivo za sve prostorne cjeline jednako u istim trenucima. Već naglašava važnost uvažavanja specifičnosti svakog prostora, ali također potrebe jednog holističkog pristupa. I to nikad ne smijemo zaboraviti. Sljedeće vaše pitanje. Zadnji članak koji ste pročitali. Ovdje bih volio izdvojiti jedan članak od dragog kolege Andres Rodriguez Posea. Zove se Institutions and the Fortunes of Territories, napisan u časopisu Regional Science Policy and Practice. Otvoren je pristup, tako da se nadam da ćete imati priliku ili želju pogledati taj isti. Pitali ste me na kraju za preporuku nekog članka koji se možda direktno ne tiče ove krize, a koji bi mogao biti vama zanimljiv.
Dugo sam razmišljao i smatram da ekonomska literatura nudi mnoštvo zanimljivih članaka koji vas tjeraju na drugčije razmišljanje, na provjeravanje nekih vlastitih vaših uvriježenih mišljenja. Istaknuo bi ovdje Nobelovca, možda najcijenjenijeg i najpoznatijeg u ovom trenutku na posljedku i osobe koja je bila na Ekonomskom fakultetu u Splitu i na našoj konferenciji Challenges of Europe, to je profesor Stiglitz, i njegovo djelo Markets, States and Institutions nastalo je 2017. godini, a nudi zaista jedan jednostavan, čitak i razumljiv način povezanosti tržišta, ali i tržišnih anomalija i uloge države i institucije. Sljedeći, po meni jako zanimljiv izvor za produbljivanje vaših nekih spoznaja je od drugog Nobelovca, od profesora Deatona, koji je napisao zajedno sa svojom suprugom Anne Case, a tiče se The Deaths of Despair and the Future of Capitalism. Dotiče se pitanje zdravstvenog sustava i pitanje zašto ponekad viša izdvajanja za zdravstveni sustav ne nude optimalnom ishodu. Dakako, fokusiranje na Ameriku, ali s reperkusijama i lekcijama koje možemo svi jako dobro razumjeti i iz kojih se nadam možemo donijeti jako vrijedne zaključke.